Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, druga godina javnog djelovanja, svezak četvrti, dio prvi, 94. poglavlje. Prispodoba o izgubljenoj ovci. Isus govori mnoštvu. Popevši se na pošumljeni rub jednog potočića, govori mnoštvu naroda koji je rastrkan na jednom polju, gdje je pokošena pšenica i predstavlja žalosni prizor pogorjele strnjike. Večer je. Sumrak pada, ali već izlazi mjesec. Vedra je i lijepa večer početka ljeta. Stada se vraćaju u ovčinjak i din-don zvončića miješa se s reskim pjevom zrikavaca ili cvrčaka jedno veliko gri-gri-gri. Isus započinje govor služeći se poticajem koji dobiva od stada koja prolaze. Govori, Otac vaš je kao brižljivi pastir. Što čini dobar pastir? Traži dobre pašnjake za svoje ovčice, gdje nema kukute i otrova, nego slatke djeteline, mirisave metvice i gorkog, ali zdravog radića žutjenice. Traži ondje gdje je uz hranu svježi čisti potok i sjene stabala i gdje ne vladaju zmije otrovnice među zelenilom u busenju. Ne nastoji dati prednost bujnim pašnjacima, jer zna da je u njima lako naći zasjedu zmija i škodljivih trava, već radije voli brdske pašnjake gdje rose čine travu čistom i svježom, gdje ih sunce čisti od gmizavaca, gdje je zrak pokretan i dobar, a nije težak i nezdrav kao onaj u dolini. Dobar pastir promatra svoje ovce jednu po jednu. Njeguje ih ako su bolesne, liječi ih ako su ranjene. Koja bi se mogla razboljeti od prevelike proždrljivosti za hranom, glasom upozorava, a drugoj koja bi mogla navući na sebe zlo, ostajući previše u vlagi ili na suncu, govori nek se premjesti na drugo mjesto. Ako je koja bezvoljna i ne jede, o njoj traži nakisele i mirisave trave da joj podraži tek i pruža joj ih svojom rukom, govoreći joj kao prijateljskoj osobi. Ovako čini Otac dobri koji je na nebesima sa svojim zabludjelim sinovima na zemlji. Njegova ljubav je palica kojom ih skuplja, njegov glas je vodič, njegovi pašnjaci, njegov zakon, njegov ovčinjak, nebo. Ali evo jedna ga ovčica ostavlja. A kako ju je on volio? Bila je mlada, čista, bijela kao oblak na nebu proljetnom. Pastir ju je gledao s tolikom ljubavlju, misleći koliko bi joj dobra mogao učiniti i koliko ljubavi od nje primiti, a ona ga ostavlja. Prošao je putem uz pašnjak neki zavodnik. Nema opore kabanice, nego haljinu u 1000 boja. Nema kožnatog pojasa o koji bi mu visjele sjekira i nož, nego zlatni pojas na kojemu vise srebrni praporci, milozvučni kao glas slavuja i posudice s mirisavim vodicama što opijaju. Nema štapa kao dobar pastir s kojim skuplja i brani ovce, a ako nedostaje štap, on je spreman da ih brani sjekirom i nožem, pa i životom. Ali ovaj napasnik koji prolazi ima u rukama sjajnu kadionicu od bisera iz koje se diže dim koji je smrad i miris ujedno, ali koji ošamučuje kao i svjetlucanje bisera. Oh, kako lažnih, koje zablješćuje! On ide pjevajući i prosiplje pregršti soli koja se blista na tamnoj stazi. 99 ovaca gleda i stoji. Stota, najmlađa i najdraža, poskokne i nestane za zavodnikom. Pastir je zove, ali ona se ne vraća.
trči brže od vjetra da dostigne onoga koji je prošao, a da smogne snagu za trku, kuša od one soli koja joj silazi unutra i pali je čudnim ludilom po kojemu gine za dubokim i zelenim vodama u mračnim šumama. A u šumama, slijedeći napasnika, strovaljuje se i probija i penje i silazi i pada. Jedan, dva, tri puta. Jedan, dva, tri puta osjeća oko vrata ljigavi zagrljaj gmazova, a htijući piti, pije vode zagađene, a htijući se nahraniti, grize trave, sjajne od gnusne sline. Što čini međutim dobar pastir? Zatvara nas sigurno 99 vjernih i zatim se dade u potragu za izgubljenom i ne prestaje hodati sve dok ne pronađe tragove izgubljene. A jer se ona ne vraća k njemu, povjerava uza sve to vjetru svoje riječi poziva. On ide k njoj. Vidi je izdaleka pijanu u zagrljaju gmazova, toliko pijanu da ne osjeća tugu lica koje je voli, nego mu se podruguje. I opet je gleda grešno što se uvukla poput lupeža u tuđe boravište. Toliko grešno da se ne usuđuje više ni pogledati ga. Uza sve to pastir se ne umara, nego ide. Traži je, traži, slijedi je, još hitrije ide za njom, plačući nad tragovima izgubljene, nad komadićima runa, komadićima duše, nad tragovima krvi, raznim zločinima, nad prljavštinama, dokazima njezinoga bluda. On ide i dostigne je. Ah, našao sam te, ljubljena, dostigao sam te. Koliki sam put prevalio radi tebe da te dovedem u ovčinjak. Nemoj saginjati poniženo čelo. Tvoj je grijeh pokopan u mome srcu. Nitko do mene koji te ljubim neće to saznati. Ja ću te braniti od tuđih prigovora. Pokrit ću te svojom osobom da ti budem štit protiv kamenja tužitelja. Dođi. Ranjena si. Oh, pokaži mi svoje rane. Poznam ih, ali hoću da mi ih ti pokažeš s povjerenjem koje si imala kada si bila čista i gledala u mene, svoga pastira i Boga, nevinim okom. Evo ih, imaju sve jedno ime. Kako su duboke. Tko ti ih je učinio tako dubokima, ove u dnu srca? Napasnik, to znadem. Onaj koji nema štapa ni sjekire, ali koji udara dublje svojim otrovnim ugrizom, a za njim udaraju lažni dragulji njegove kadionice, oni što su te zaveli svojim blistanjem, a koji su bili pakleni sumpor izvučen na svjetlo da ti spali srce. Gledaj koliko rana, koliko iščupanog runa, koliko krvi, koliko trnja. O jadna mala prevarena dušu, ali reci mi, ako ti ja praštam, ljubiš li me ti još? Reci mi, ako ti ja pružam ruke, hoćeš li doći? Reci mi, žeđaš li za pravom ljubavi? Pa onda dođi i ponovno se rodi. Vrati se na svete pašnjake. Plači. Tvoj plač s mojim plačem opraće tragove tvojega grijeha. A ja da te nahranim, jer si istrošena od zla koji te je palio, otvaram svoje grudi, otvaram svoje žile i govorim ti, napasi se, ali živi. Dođi da te uzmem u naručaj, ići ćemo brže na svete i sigurne pašnjake. Sve ćeš zaboraviti od ovoga očajničkog časa. A 99 sestara, dobrih sestara,
klicat će od radosti radi tvoga povratka, jer ja ti to kažem, moja izgubljena ovčice, koju sam tražio dolazeći iz daleka, koju sam dostigao, koju sam spasio, da je veće veselje među dobrima za jednog izgubljenog koji se vraća, nego za 99 pravednih koji se nisu nikada udaljili od ovčinjaka. Isus se nije nikad okretao da gleda na put što mu je za leđima, na koji je stigla u polusjeni večeri Marija Magdalena, još vrlo elegantna, ali obučena i pokrivena barem tamnim velom koji joj skriva crte lica i oblike tijela. Ali kad je Isus govorio onu riječ, ja sam te našao, ljubljena, Marija donosi ruke pod veo i plače tiho i postojano. Narod je ne vidi, jer je ona s one strane nasipa koji je na rubu puta. Vidi je samo mjesec koji je sada već visoko i duh Isusov.